Baša mi je dosadno. Mogli bismo se malo prošetati? Baš dobra ideja. Vidi knjiga. Gle, stvarno. Pa gle, to je Heidi. Vidi, stvarno. Gdje je nestala knjiga? Nešto je crveno na drvetu. Pa to je knjiga. Probaj je dohvatiti. Hoću. Cure, jeste vidjeli moju knjigu? Da, vidjeli smo neku knjigu. Možete li mi reći naslov? Da, naravno. Da, naslov je Heidi. Hvala. Pa gdje je nestala knjiga? Možemo ići potražiti knjigu. Može. Može, idemo. Čekajte me, cure! Evo knjige. Ajde, uzmi je. Izvoli knjigu. Hvala vam. A kako se uopće teleportira? Zato što nismo na vrijeme vratili vlasniku. Nikada ne uzimajte tuđe stvari. Pročitaj Heidi, predobra knjiga.